Do 2025. godine u svijetu će nedostajati 3,5 milijuna stručnjaka za računalnu sigurnost. Ovaj bi nas podatak trebao tim više zastrašiti, uzmemo li u obzir da uz onaj svima nama vidljivi rat u Ukrajini, svijet takozvanog cyber security-a od veljače živi i u novoj eri hibridnog ratovanja. Ovom se temom bavi ovogodišnji Microsoftov izvještaj o digitalnoj obrani, ali i Tech Radar kojeg upravo gledate. Dobar dan vam želim, ja sam Dragan Petric, a moji gosti u studiju su stručnjaci za računalnu sigurnost, Tomislav Vračić, National Technology Officer iz Microsofta, zadužen za čak 25 zemalja, i Bruno Pavić, Chief Security Officer u Spanu. Bok ekipa, dobrodošli u Tech Radar. Ajmo malo upoznati gledatelje s vašim ekspertizama, s nekim vašim pedigreom u security. Tomislavo, ukratko tvoja povijest u security i čime se sada baviš? Dakle, ja sam National Technology Officer za 23 države u središnjoj i istočnoj Europi. Moj glavni fokus je suradnja sa državama u toj regiji, s njihovim vladama i pružateljima kritičnih usluga na savjetovanju kao i u tehnologiju i na koji način upotrijebiti kako bi se zapravo s jedne strane podigla kompetitivnost države, a s druge strane povećala otpornost države na incidente, kibernetičke incidente i izazove koje svjedočimo u zadnje vrijeme. Kako bi izgledao tvoj prosječan radni dan? Pa, moj radni dan počinje provjerom moje elektroničke pošte i poruka na telefonu. S obzirom da zadnji završavaju kolege iz Amerike, provjeravam poruke koje oni šalju. Poruke i informacije dalje distribuiram u države koje su mi u fokusu i možemo iz konteksta razumjeti koje su države u fokusu. Nakon toga završavam dan sa provjerom da li smo sve uspjeli odraditi i pripremamo za novi dan. Tako da ja bih rekao da radni dan traje 24 sata. Aha, super. Bruno, isto pitanje za tebe. Koji je tvoj posao danas u Spanu i kako si ti došao do te pozicije Chief Security Officera? Da, ja sam direktor korporativne sigurnosti u Span cijeloj grupaciji i član sam uprave Spanovog centra za kibernetičku sigurnost. Prije ovog posla radio sam u sigurnosno-obavještajnoj agenciji. Tamo sam stekao neku sigurnosnu kulturu i znanja koja mi sad pomažu da mogu obnašati ovu funkciju. Ok, kako tvoj dan izgleda, čime se ti baviš, koje su neke operativne radnje koje moraš obavljati? Pa mi imamo jako puno nekakvih, ajmo reći, standardnih procedura tijekom jutra. Imamo naš SOC, imamo nekakvi threat intelligence, gledamo sve skupa da li se nešto novo pojavilo što bi nam moglo ugroziti nas i naše korisnike. I onda strategija, planovi strategija i stalnost. Dobro, kad kažeš imate vaš SOC i korisnike, vi u biti brinete za sigurnost naših korisnika u Hrvatskoj i vani. Dobro, te korisnici su pretpostavljene velike firme. Velike firme, da. Naši korisnici u vani su za hrvatske pojmove ogromne firme, to je 10.000 usera. Ok. Tomislav, prije nego krenemo na ovogodišnji izvještaj koji sam već najavio, predstavljamo o čemu se uopće radi, što je to Microsoft Digital Defense Report? Microsoft Digital Defense Report je izvještaj koji mi radimo već 3. puta za redom, dakle 3 godine za redom. Krenuli smo 2020. godine kad je, recimo to tako, na vrhuncu bio prelazak ili digitalna transformacija koja se događala širom svijeta. Tada smo prepoznali da se promjene koje se inače događaju u nekoliko godina su se zapravo dogodile unutar 2 mjeseca, ispričavam se. Međutim, sama ta brzina promjena je donijela puno drugih izazova. Mi smo odlučili da ćemo transparentno podijeliti izazove koje mi prepoznajemo, budući da većina ljudi prepoznaje Microsoft kao tvrtku koja uglavnom prodaje proizvode. Međutim, Microsoft zapošljava 8.500 kibernetičkih stručnjaka koji se svakodnevno bave analizama prijetnji. I Digital Defense Report je zapravo sastavljen od različitih područja koje mi promatramo, koje su naš fokus i unutar kojih mi želimo podijeliti informacije transparentno s javnosti kako bi s jedne strane oni koji čitaju te izvještaje mogli unaprijediti svoju vlastitu sigurnost, a s druge strane i otvoreni smo za suradnju prema drugim kompanijama koje djeluju u ovom sektoru i sa drugim partnerima kako bismo zaista unaprijedili nekakav položaj ili općenito obranu od kibernetičkih napada. Okay. On ide jednom godišnje, kome je namijenjen ili je li on besplatan i dostupan svima? On je besplatan, dostupan je svima. Na našim internetskim stranicama nalazi se i kratki izvještaj i izvještaj u punom formatu. Namijenjen je svima, jednostavno je pisan i mislim da zapravo njegov cilj je taj da ljudima ukaže na mogućnost da
98% napada se može spriječiti nekakvim osnovnim kibernetičkim zaštitama. Dakle, ako primjenjujemo takve principe, čitajući ono što piše u izvještaju i slušajući stručnjake i njihove naglaske, možemo zapravo prevenirati jako velik broj napada. Super. Bruno, čitaš li ti svake godine ovaj izvještaj i je li ti bitan u tvom poslu? Čitam i ja ga uzimam kao nešto da usporedim napade koji se događaju vani po svijetu sa tehnologijom koju mi primjenjujemo kod naših korisnika i kod nas u firmi. Tako da meni pomaže čisto da dobijem jednu širu sliku o tome šta se događa vani. Ok, upravo je izašao i ovogodišnji, dakle Microsoft Digital Defense Report 2022. Reci nam, Tomislave, neke glavne poruke ovogodišnjeg izvještaja. Pa, pored recimo onog glavnog fokusa, to je rat u Ukrajini i svega što se prepoznaje onoga što se tamo događa, rekao bih da ono što je novost u ovogodišnjem reportu je izvještaj o, recimo to tako da se zove e-špijunaž ili digitalna špijunaža. Dakle, nekakvi novi trendovi koji su se pojavili, jer većina ljudi podrazumijeva kada se govori o kibernetičkoj sigurnosti da su to recimo napadi koji se odvijaju nekakvim hollywoodskim scenarijima i slično. Međutim, jako puno tih operacija koje rade maliciozne skupine su namijenjene i nekakvoj drugoj svrsi, a to je da se stekne korist nad informacijama koje netko ima. I dodatno područje koje je naglašeno je područje kibernetičkog utjecaja, to jest hibridnog rata ili širenja lažnih informacija koje zapravo stvaraju krivo javno mnijenje ili ljude navode zapravo na nekakve krive tragove. Pored toga naglasak smo stavili na obranu uređaja, takozvanih IoT uređaja ili industrijskih uređaja, s obzirom da smo primijetili da je jedan od trendova koji se događa također usmjeren prema preuzimanju kontrole nad industrijskim uređajima i zapravo stavljanje van operacije nekakvih proizvodnih procesa i slično se zapravo može naštetiti onda samoj operaciji nekakve proizvodne kompanije. Može nam dati primjer tih industrijskih uređaja, što bi to bilo? Pa, industrijski uređaji su najčešći u primjeni u operatorima električne energije, distribucije i slično koji imaju takvih uređaja. Tako da preuzimanje kontrole nad tim uređajima zapravo može omogućiti onome koji je preuzeo kontrolu da spriječi distribuciju električne energije ili da recimo radi nešto drugo što nije za očekivanje. Da, okay. Dakle cijeli taj kibernetički kriminal je u porastu, osobito napadi na državnu infrastrukturu. Ukrajina je svakako, ja bih rekao, najizloženija, ali nije jedina. Koje su zemlje neki najčešći ciljevi, ali i iz kojih zemalja dolazi najviše napada? Microsoft trenutno prati ili je naglasak stavljen na 42 države u kojima smo primijetili da se događa jako puno kibernetičkih napada ili operacija koje su povezane s kibernetičkim napadima. Od toga 90% je država članica NATO-a i pored toga primijetili smo da je oko 48 do 50% unutar tih država IT tvrtke koje funkcioniraju unutar tih država članica. Što se tiče izvora, od kuda dolaze napadi, naš fokus je trenutno na 5 država. Ono što je evidentno, to je Rusija, također Kina, Sjeverna Koreja, Iran i odnedavno Libanon. Dakle, to su države za koje smo primijetili da, recimo to tako, stoje iza državno sponzoriranih napada ili da organizacije koje su povezane s državom razvijaju sofisticirane tehnike napada koje se onda koriste u napadima na organizacije širom svijeta. Ono što bih još htio naglasiti jest da vrlo često mi se fokusiramo na to da su cilj napada države. Međutim, ono što se pokazalo, i ako ćemo dovesti jedan primjer Ukrajine, je da su predmet napada i logističke kompanije koje zapravo preuzimaju onu obvezu vlada koje su obećale nešto dostaviti Ukrajini, pa čak i kad se radi o humanitarnoj pomoći. Super, zanimljivo. Bruno, Span je IT tvrtka u NATO zemlji, dakle u Hrvatskoj. Kako mi Hrvati stojimo sa izloženošću ovakvim napadima i to iz ovih zemalja koje spominje Tomislav? Pa mi smo postali, zapravo već dugo je Hrvatska predmet interesa cyber kriminalaca, možemo i tako nazvat.
zato što smo mi, samim tim što smo dio Europske unije, dio NATO-a, smo itekako svima interesantni. Ono što je naš problem je to da mi mislimo da nismo nikom interesanti, da smo mi mali, da nas neće niko dirati i to je totalno krivo. Krivo se percipira u javnosti da mi nismo, da nećemo biti žrtve napada. Mislim da je to pitanje dana ako ne budemo spremni, kad bi mogli doživjeti jedan ozbiljan napad da se zapravo nas pusti na zemlju. Da, vi u Spanu imate i security centar, imao sam prilike posjetiti ga baš ovih dana i tamo sam čuo nevjerojatne brojke. Svaki dan na Hrvatsku se doživi preko nekoliko napada. Imaš li neke brojke koje možeš podijeliti? Pa zapravo nezahvalno je pričati o brojkama. Evo mogu reći sa strane Spana, mi smo, evo primjerice, spomenuli ste Ukrajinu, mi smo u trenutku kad je počeo napad na Ukrajinu, naš firewall je zabilježio 600 puta veći broj napada na Span nego što je to inače. Mi smo kao i svaka druga security tvrtka svakako predmet interesa svima, tako da aktivno se branimo. Ali to točan podatak, to se mijenja iz dana u dan. Jasno, dobro, dakle ta iskustva iz Ukrajine su puno intenzivnija u zadnje vrijeme. Kako održati sigurnosne standarde u ratnim okolnostima poput nestanka električne energije, nekakvih stalnih napada, nedostatka stručnjaka? Pa mi smo napravili dobru pripremu. Naš ured u Ukrajini i dalje radi. Zapravo nije nikako ni prestao raditi. Dakle, vi imate dio firme i u Ukrajini? Mi imamo 30 ljudi u Ukrajini. Dio obitelji smo uspjeli izvući od zaposlenika van i oni su sad u Hrvatskoj. Osigurali smo sve što treba ni osigurati, a Ukrajinci koji su morali ostati tamo jer nisu mogli izaći iz države zbog vojnog zakona, njima smo osigurali cijelu infrastrukturu, oni dalje rade, nema nikakvih zastoja u poslovanju i napravili smo dobru pripremu i to je možemo reći da smo se mi za to pripremali prošle godine. Da, dakle priprema je važna, znamo da potpuna otpornost na prijetnje ne postoji, ali koji bi bili neki osnovni koraci koje treba poduzeti i na razini države i na razini kompanije, pa i na osobnoj razini uz tu pripremu, a da se što je moguće bolje zaštitimo od takvih napada? Točno je da ne postoji 100% sigurnost od kibernetičkih napada. Naša preporuka koju Microsoft dijeli sa organizacijama širom svijeta je da s jedne strane treba pretpostaviti da će do napada doći. S druge strane, treba razvijati strategije koje se odnose na povećanje otpornosti ili rezistentnosti ako se napad dogodi. Dakle, s jedne strane govorimo stručno o zero trust pristupu, a s druge strane govorimo o otpornosti, dakle, izabrati određene sektore koji su ključni za nastavak operacije i kroz te sektore implementirati strategije koje će pomoći da kad se napad dogodi, relativno brzo uspostaviti mogućnost oporavka od napada ili primijeniti određene tehnike koje će smanjiti utjecaj tog napada na organizaciju u kojoj se napad dogodio. Bruno, neke tvoje preporuke eventualno dodatno? Pa kolega dosta toga pokrio. Da. Dobro. Još jedno pitanje za obojicu. Prema Cyber Security Ventures reportu sa kraja 2021. do 2025. već sam spomenuo uvodu će u svijetu nedostajati 3,5 milijuna stručnjaka za računalnu sigurnost. Kako riješiti taj nedostatak? Pa s jedne strane, ja bih rekao da ono što Microsoft nudi jest tehnologija koja se može koristiti bez da se razvija previše znanja unutar lokalne firme. Dakle, naša strategija je cloud i mi cloud nudimo našim korisnicima. S time korisnici se zapravo mogu više koncentrirati na osnovne poslovne operacije, a neke specifične vještine prepustiti nama. Naravno, mi ne možemo imati mogućnost zaposliti svih tih 3,5 milijuna stručnjaka, dakle možemo preuzeti na sebe dio operacija. Ono što mi nudimo korisnicima su besplatne edukacije koje su dostupne putem Microsofta, gdje se ljudi mogu educirati za određene specifična znanja ukoliko su im potrebna. S druge strane, radimo s našim partnerima, preko 15,000 partnera u svijetu kibernetičke zaštite, kao što je i Span, kojima zapravo pomažemo, u koje ulažemo da bi oni razvili svoje vještine i kako bi oni zapravo bili spremni pomoć korisnicima. Međutim, ima onaj ključni dio, a to je edukacija samih krajnjih korisnika,
Dakle, kibernetička sigurnost ne kreće od skupih rješenja, kibernetička sigurnost kreće i od onog krajnjeg korisnika koji će zapravo prepoznat situaciju, ne kliknut na nekakav link koji mu je nepoznat, otvoriti nekakav attachment u e-mailu koji mu je sumnjiv, dakle od nekakve osnovne edukacije i osnovne kulture korištenja informatičkih alata bi trebalo krenuti. Da, Bruno Span se bavi upravo time, dakle opismenjavanjem ljudi koji rade u raznim firmama što se tiče kibernetičke sigurnosti. Koliko vi imate stručnjaka i kako se vi borite s nedostatkom kadrova? Pa mi imamo, za sada smo ok što se tiče, preko 110 ljudi radi u Spanu u security, to je za hrvatske pojme jako velika brojka, međutim mi radimo vani većinom i mi isto svako malo imamo potrebu za zapošljavanje novih. Upravo smo iz tog razloga i otvorili centar za kibernetičku sigurnost gdje ćemo školovati ljude i gdje ćemo zapravo ljudi će kroz jedan drugačiji model školovanja moći iskusiti napade, bit će kad izađu sa tih tečajeva i obuka, bit će, reći, gotovi da mogu početi raditi. Podatak od 3,5 milijuna, ja mislim da je to malo, da je to i više ljudi će faliti, jer vi danas kad pričate o cyber security, mi sad pričamo kao o kibernetičkoj sigurnosti, ali niko ne priča o networku, niko ne priča o razvoju softvera, niko ne priča o IoT-u, o OT-u, ta brojka je i veća će biti. Da. Ok, ajmo privesti razgovor kraju. Zavirite mi malo za kraju kristalnu kuglu, recimo da se prebacimo nekih 10 godina unaprijed u 2032. Kako će izgledati taj svijet cyber ratovanja i obrane od kibernetičkih napada za 10 godina? Evo, to mislim. Pa ja bih rekao s jedne strane da trebamo gledati one trendove koji se događaju u samom tehnološkom razvoju, a to je da mi radimo na tome da se zapravo da što je moguće više autonomije uređajima koji će biti upravljeni od strane umjetne inteligencije, koji će zapravo supstituirati nekakav ljudski rad. Tako da bih ja rekao da će dosta napada ili dosta trendova biti usmjereno u tom smjeru. S druge strane, umjetna inteligencija je nešto na čemu dalje trebamo raditi i što treba dalje razvijati kako bi se zapravo smanjila mogućnost ljudske pogreške i kako bi se što je moguće više znanja koje mi imamo ugradilo u takve sustave koji bi onda služili nama i pomagali nam zapravo nekakvim svakodnevnim poslovima koje radimo u području kibernetičke sigurnosti. Super, Bruno, tvoja kristalna kugla? Ja se slažem da će machine learning ili umjetna inteligencija biti od presudne važnosti, ali isto tako htio bih naglasiti da svaki put kad se plati ransomware napad, vi dajete zapravo potporu hakerima da budu još bolji i još jači, vi zapravo od njih financirate da oni paralelno s tim se isto tako razvijaju. Tako da tu trebamo imati jedan balans. Super, jasno. Hvala Tomislav, hvala Bruno za gostovanje u Tech Radaru. Bili su ovo stručnjaci za cyber security, Tomislav Račić iz Microsofta i Bruno Pavić iz Spana. Razgovarali smo o izazovima cyber security-a u ovim izazovnim vremenima. Tech Radar je ponovno na programu iduće nedelje. Želim vam ugodan nastavak dana. Ostanite uz N1 i uz Bug HR.